Ej, zdravo prijatelji, kako ste? Ovo jutro želim da provjerim svoju suprugu kako i kojim tempom uči bosanski jezik, da vidim koliko je napredovala. Hajde da vidimo. Hej, Hani, Šta? šta je ovo? To je metarska buranja. Buranja metarska. Wow, metarska buranja, super, šta kažete? Nije loše, nije loše za početak. Šta je ovo? Ima još jedno ime. Grah. Da, pasulj. Šapnula je, zna i to. Now it's my turn. O, sada će ona mene da provjeri. Koliko znam filipinski, hajde da vidimo. Okay, i šta je ovo? Balaton. Balatong in my common language, but in Tagalog it's Sitaw. yeah, Wow. sita. Wow, bravo. So Super. tu je meterska branja od moja prijatelja sa Filipina, Džeriza. Hvala ti mnogo Hvala puno, puno, hvala ti Džeriza. puno. Za kraj želimo da vam kažemo da smo supruga i ja odlučili da pokrenemo naš vlog gdje ćete moći na YouTube-u da gledate kako radimo baštu, kako moja supruga kuva. Ako putujemo negdje, napravit ćemo snimke da vidite neka izletišta, gdje idemo i onako kako se osjećamo na tim putovanjima. Tako da, ako želite da pratite naš vlog, pretplatite se na YouTube kanal Ivy i Radomir. Pozdrav svima! Ricarcata nan! Ma buhaj! Ciao!